Izgradnja komunalne infrastrukture jedan je od ključnih preduvjeta za kvalitetan život stanovnika, a grad Slunj posljednjih godina intenzivno ulaže u modernizaciju vodovodne i kanalizacijske mreže. U sklopu aktualnih projekata provodi se izgradnja i rekonstrukcija vodovoda i odvodnje, a nakon završetka radova slijedi sanacija asfaltnog kolnika. Riječ je o značajnim ulaganjima koja će unaprijediti infrastrukturu i poboljšati uvjete života građana. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Đira Slunj. Ja sam Ruža Orešković, a današnju emisiju posvećujemo važnim infrastrukturnim projektima u gradu Slunju, izgradnji vodovoda, odvodnje i sanaciji asfaltnog kolnika. Gradonačelnice, Slunj je u posljednje vrijeme veliko gradilište. Možete li nam reći nešto više o projektima vodovoda i odvodnje koji su trenutno u tijeku? Trenutno se nalazimo u Donjem Taborištu, na trasi na kojoj rekonstruiramo vodovodnu cijev u dužini 2 km, koja je vrijednosti 400.000 eura. Definitivno da će ovom rekonstrukcijom žitelji ovog dijela grada, ali i ostalih, obzirom da prokrvljava, imati kvalitetniju vodu i manje kvarova. Nastavak je ovo velikog NPO-ovog projekta koji je financiralo Ministarstvo zaštite okoliša i Hrvatske vode, a kojim smo dobili novi vodovodni pravac u Blagaju i novi vodovodni pravac u Glini, kojima smo omogućili zaista poboljšanu kvalitetu života stanovnika u tom dijelu našega grada. U tijeku je i realizacija projekta izgradnje novog pročistača vrijednog 3,2 milijuna eura. Jedan veliki projekt, dugi niz godina težnja naših građana grada Slunja. Ja bi se usudila reći koji je za budućnost našega grada, s obzirom da će s njime biti omogućeno pročišćavanje otpadnih voda i to po završetku samog pročišćača u ovoj fazi za 800 recipijenta koji su priključeni na odvodnju, a u budućnosti sa pripajanjem novog projekta aglomeracije i 1500 novih priključaka i zasigurno da će kvaliteta života u našem gradu biti puno veća. Nakon završetka radova na vodovodu i odvodnji u pojedinim ulicama uslijedila je sanacija asfaltnog kolnika, koje su ulice obuhvaćene. Također je proveden projekt rekonstrukcije vodovodnog pravca u ulici Ivana Gorana Kovačića u dužini od 450 metara. Također je ta ulica dobila i svoju odvodnju. Radovi su završeni tijekom 10. mjeseca 2024. godine i u ovom trenutku vrši se sanacija ne samo tog dijela ulice dužine 450 metara, već kompletne te trase u dužini od 2 km. To nam je zaista važna ulica u centru grada, rekla bi žila kucavica, koja ima preko 150 stanovnika i ponosni smo da ćemo upravo i projektom vode i odvodnje, ali i rekonstrukcijom kolnika poboljšati kvalitetu u tom dijelu grada. A osim toga, u centru grada u dužini od 220 metara rekonstruirali smo vodeni pravac u ulici Školskoj 1. Iza izvođenja tih radova izvršena je i rekonstrukcija asfaltnog kolnika. To nam je izuzetno bitno s obzirom da je to ulica koja nam vodi i do naših škola i srednje i osnovne i do dječjeg vrtića. Nastojali smo upravo s time povećati i sigurnost naših ljudi koji prometuju tom ulicom, ali i kvalitetu življenja u našem gradu. Ulaganje u infrastrukturu jedan je od temelja razvoja svakoga grada, a realizacija ovih projekata u Slunju značajno će poboljšati kvalitetu života njegovih građana. Uz obnovljene prometnice, sigurniju vodoopskrbu i moderniziranu kanalizacijsku mrežu, Slunj nastavlja ulagati u održivi razvoj i bolju budućnost za svoje stanovnike.